početku imamo maličnu tak za djecu da vide što je to arheologija, da mogu sami kopati, tako da zapravo mogu sami pronalaziti nešto. Osvrnuli smo se i na povijest muzeja i napravljen je jedan filmić sredstvima grada prijašnjih godina o samoj povijesti i muzeja i palače i naravno od eksponata prikazati sva razdoblja. Povijest je izuzetno bogata, dugo traje, odnosno od starije kamenog doba Palovika, kada se nekako miliona godina, pa do željeznog doba, odnosno do osvajanja Rimske vlasti. Dakle, izložili smo čak i sada jedan izuzetno važan grob iz razreda željeznog doba. Kolega Ivan Drmić je voditelj naše željezne zbirke, kolegica Anja Đukić koja vodi zbirku Velja Boza, dakle, građa iz prostora Litije koji je naš Znači, ovo je jedna najznačajnija postava Andreja Nazbrojka, pronađena u Lici, još kraja 19. stoljeća, ovo je prvi put, baš prvi put da je u svojoj cjelini izbor. I često se ljudi natječali, često su ljudi koji su termin Novčići, a ovo je najbolji termin da baš neće se Novčić za ovom danu. Ima razne razmeta, pa se tiječe ili sjeverne Afrike ili iz Italije, sljedeće Italije, zapravo i iz tega na koji način je to došlo ovdje i zašto to došlo. 130 godina još imamo od mjesta toga i cijeli Sjećaju se. Šta je, doveli smo te ljude iz Švicarske i oni su otvorili i naprosto su brisali staklo. To je najskuplje brisanje staklo u povijesku muzeja. Dakle, ništa nije bilo spomenikom, nego se nešto... Dakle, nikad ne znaš. Da. Bolje vam spreći nego neći. Ne, nije se nitko usudio. Da, naravno. Da, malo rađe, oni se zaljubili u sobi.